Ajmo krenut instalirati prvo DaVinci Resolve, to je jedan program koji je odličan za montažu videa, a kako se zove, ne košta baš ništa. Dakle, krenemo sa ja imam ovdje nekakav Chrome, kako se zove, nema veze, otvorimo preglednik, nađemo Google kao pretraživač i upišemo Resolve. Evo ga, Resolve. I odmah dobijemo DaVinci Resolve Blackmagic Design. Kliknemo na to. Odemo na download sekciju. Mislim da je to, odmah gore. Dakle, download i skinemo onda za Windows, Linux, Mac OS X, kako god hoćete. Kad ste skinuli u vašem, kako se zove, download folderu, evo meni je ovdje, to sam već prije 2 dana skinuo, ali nisam još instalirao, moramo dakle ovo raspakirati. Extract all 7 zipak imate isto jedna odlična aplikacija za raspakiravanje i zipanje, odnosno odzipanje stvari. Ja ću to, evo, extract to DaVinci Resolve Windows, da se to raspakira. Kad se raspakiralo, pokrećemo samu instalaciju. Dakle, idemo pokrenuti instalaciju. I sad to neko vrijeme mu treba da u vašem računalu, koliko je jako. Ovo ostavite najbolje ovako kako je, SQL vam ne treba, to je za nešto kad se radi vas više u kombinaciji pa imate nekakvu bazu podataka, ali to ne treba samo za vas. Malo će dulje trajati ova instalacija, ima kako se zove dosta toga. Prihvatite End User Experience, jednako je besplatno. Di će se instalirati, to stavljamo kak je i idemo krenuti. Ok, finish. Evo, to smo napravili. Successfully. Ok, zgasim to i pokrećem sam program. Sad imamo par stvari koje su dosta bitne. Pitat će vas welcome to what's new, ok, sad ćemo to skipat, možete si to pustiti da vidite. I quick setup, dakle Windowsi, sve je ok kod mene. U HD-u radite, mislim, možete to uvijek, kako se zove, promijeniti, ali evo, sad ćemo reći da je to u HD-u. Ok, dio ćete da vam sprema videe, ja ću ostaviti sad tu po defaultu, to se isto poslije može promijeniti. Ovo je jako bitno. Ako ste radili ili sa Final Cutom, ili Avidom, ili Adobeom, Premierom, izaberite si to. Ako ne, ja ću pustiti osnovni DaVinci Resolve, zato jer, evo, ovo radimo za ljude koji nisu nikad radili, pa nek se odmah privikavaju na DaVinci. I krećemo. Ok, decoder, moramo dopustiti da sa nekakvim našim stvarima može raditi DaVinci Resolve. Ok, malo mu treba da pokrene se. Kao što rekao, dosta jak program. Nije ni čudo da mu treba malo. A naročito prvi put. Ok, isto. Evo ga. Ovo je kak se zove nekakav DaVincijev prvi izgled ekrana. Ovdje imamo medija, dakle dolje prvo objašnjavam ove ovdje dolje panele. Medija, to je u principu od kud ćete uzeti vaše video snimke. Druga je edit pool u kojem ćemo mi u principu se najviše i kak se zove zadržati, odnosno čak ne u editu, ovdje možete slagati same klipove jedno za drugim točno i katat šta hoćete, ali to isto možete raditi u ovom edit poolu koji ćemo mi se i najviše baviti. Ovaj dio je malo zahtjevniji, to je dio u kojem uređujete
vaš video. Taj dio ću ostaviti da si nađete na Google malo preko YouTube-a raznih ima tih how to videa, isto tako kako se radi sa zvukom. I ono što ćemo mi raditi, to ćemo kako to sve izbaciti van i kako to sve složiti za nekakav, kako se zove, daljnje gledanje. Dakle, koje su to, evo imamo ovdje custom, YouTube, Vimeo, H264 i ostale nekakve template za izbacivanje van iz našeg resolva. Ok, krećemo dalje, idemo možemo u ovom dijelu gdje u principu gdje imamo te klipove koje možemo slagati, ovdje možemo ubaciti, importirati medija kao jedan fajlić i medija kao cijeli folder. Ja ću to napraviti ovdje na nekakvom USB-u, imam video ručne šatore i taj cijeli ću ubaciti, kako se zove, cijeli. Ovo je jako bitno. Dakle, would you like to change your timeline frame rate and video format to match? Change. Zašto change? Jer će onda poispravljati ako imate više raznih, kako se zove, raznih uvoza videa. Dakle, ne znam, ja ovdje imam sa drona i imam sa, kako se zove, sa običnog fotoaparata i jednostavno would you like, dakle, neki change da napravi da su jednaki za naš medij. Evo, kad smo sad to ubacili, u principu tu su nam te nekakve, kako se zove, videa i ja bih krenuo odmah tu u edit. Zašto u edit? Pa zato što će mi tu biti puno lakše. Evo, uzet ću jedan klip, pustim ga ovdje, stavim ga tu, uzem drugi klip, pustim ga ovdje, stavim ga tu, otiću malo gore, video šatorijada. Sad odvuko je, ovo su slikice, ovo su ovi videi. Video iz drona naravno nema zvuka, pa nije ni bitno, mada evo možemo i ovaj, kako se zove, maknuti zvuk ako nam ne treba. Jel? Evo tu, sad ću ovdje napraviti nešto što se zove cut, odnosno blade, dakle samo ću izrezati dio, dakle ne treba mi, evo pogledajte, ovo je jako dugačak klip, meni ne treba, to si možete inače za ovaj minus i plus ovdje, kako se zove, povećava, smanjivati klipove, meni treba samo dio, izaberete si onaj dio koji vam treba, blade, i kliknete tu, recimo, i sad tu opet, hop. Evo, recimo, samo taj dio hoću, opet blade, i dakle, i kliknem da se vratim se na ovaj normalni, ovo mi ne treba, del, i ovo mi ne treba. Evo, imam 3 klipa, neću sad puno toga uzimat, ali da vidimo šta možemo sad napraviti. Dakle, ok. Ovdje imamo desni klik, uvijek imamo nekako još o samom klipu, kako se zove, dodatne alate. Ono što mogu napraviti, mogu smanjiti zvuk na samo audio ili ga mutat audio. U ovom slučaju mi ne treba, pa ga mogu mutati, dakle, jer mi ne treba. Sljedeću stvar koju ću pokazati, ok, ali ako mi, ono što su, ovi su linkani klipovi, pa evo da ju to pokažem, dakle, ako ih unlinkamo, kliknem sa strane, kliknem opet, sa backspace mogu izbrisati zvuk. Dakle, sad su ovi su linkani, unlink, kliknem sa strane, kliknem na to, sa backspace mičem naš zvuk, jer evo, ne treba nam zvuk. Ono što sljedeće hoću pokazati, malo ću se vratiti još na zvuk, pardon, undo. Dakle, ako hoću stišati zvuk, kad su oni, vidite ovo ovdje crta. Dakle, evo, sad tu je nekakav zvuk, užas jedan, ne, i sad ga tu hoću
stišati. Sad je stišan. Dakle, ovdje mogu pojačavati i glasnjavati zvuk. Fade in, fade out zvuka, dakle ulaz zvuka, evo, upravo na ovaj način. Isto tako radimo i sa videom, vrlo jednostavno. No, evo, nama sad ne treba zvuk, pa ću to i kak se zove maknuti. Sljedeću stvar ću pokazati, to je cross dissolve. Dakle, cross dissolve, to je nekakva, kak se zove, tranzicija. Dakle, u Effect Library otvaram Effect Library i ovdje imam razne tranzicije, video ili audio. Ja ću se sad složiti samo video tranziciju. Dakle, cross dissolve, a drag and drop neki put zna zezat, pa ćemo ići ovako. Evo, dodat ću 25 frame-ova, to je 1 sekunda, dakle 2 sekunde cross dissolve, 50 frame-ova. 50 frame-ova i reću trim clips. Dakle, šta on napravi? On trima, preklapa klipove i malo ih rezucka, ali to je u ovom slučaju, evo ovako to izgleda. Dakle, evo tu, ok, stavim tu miša, add 50 frame-ova, trim clips i eto, prebacuje se iz jednog u drugi video. Ok, evo, to smo napravili. Dodat ću još koji video, samo malo, da ipak imamo malo. Evo, tu sam dodao sad još jedan klip, malo ću ga smanjiti. Ok, evo, dodat ću još jedan klip, tu ću ga dodat. Selektiram. Moram isključiti ovaj V1 iz razloga ako hoću dodat cross dissolve. Dakle, ako hoću ga dodati tu,